Pametná ploča na Laganiniu, kad obrazovanje postane zabava. Dragi naši slušatelji, danas imamo jednu edukativnu emisiju, educirat ćemo se o rodama kao životinjama. Evo, u centru pozornosti već otprilike onako preko mjeseci nešto dana jedna požeška roda koja nije odletjela na jug, pa mi je to bila evo motivacija da se svi malo više informiramo o rodama kao životinjama. S nama je putem telefona gospodin Tibor Mikuška, vodeći hrvatski ornitolog. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan svima slušateljima i vama u studiju. Kakve su nam rode kao životinje, odnosno da bolje kažem kao nekakva posebna bića? Pa u svakom slučaju rode su ptice koje su ljudima jako dobro poznate, zato jer su tijekom svoje evolucije su se prilagodile životu uz čovjeka i vrlo često gnjezde upravo u naseobinama, znači u selima i gradovima, na krovovima kuća, na dimnjacima, nekada su gnjezdili na stogovima sjena kojih više nema. I u principu one su poznate ljudima od davnina, dapače prema legendama, onda naravno i narodnim predajama, ljudi su im dali osobinu da one dovoljno se djecu. To naravno nije istina, ali ta legenda naravno potiče iz njemačke germanske mitologije. E sad, one su u biti ptice selice, one gnjezde u Europi, ali tijekom zime sele preko dva seobena puta, jedan je zapadni i on ide preko Španjolske i Gibraltara, a drugi je istočni seobeni put koji vodi preko Turske, Bliskog istoka i zatim ulaze u Afriku i u biti zimuju u središnjoj Africi, iako neki primjerci znaju otići sve do krajnjeg juga Afrike, to jest Južnoafričke republike. Ja, vi sad kad pričate koliko zapravo oni to prelete, možemo to ovako nekako pokušati dočarati našim slušateljima, koliko je to zapravo ovako velika udaljenost i koliko njima zapravo treba da oni evo s našeg područja odu u te toplije krajeve? Znači one mogu preletjeti vrlo veliku kilometražu, do samog juga Afrike to je negdje 22.000 km. Međutim, ne idu sve rode tamo, tako da njihovo zimovalište se u biti prostire od Izraela, što je nama najbliže, pa sve do središnjih dijelova subsaharske Afrike. U svakom slučaju to je put od nekoliko tisuća kilometara i on je naravno prepun različitih opasnosti, što prirodnih kao što su oluje, isto tako što opasnosti koje uzrokuje čovjek, bez obzira da li govorimo sad o nekim ratnim područjima kao što je Sirija, kao što je Jemen preko kojih prolaze, ili govorimo o područjima gdje se na njih u biti potpuno bespotrebna puca iz nekog zadovoljstva kao što je to Libanon, ili se hvata kao što je to Egipat. U svakom slučaju ti putevi seobe su zahvaljujući i čovjeku postali sve opasniji i u principu sad ono što imamo kao fenomen zadnjih nekoliko desetljeća je da pojedine rode pokušavaju ostati na mjestima gdje gnjezde. To još osim u Španjolskoj taj fenomen još nije razvijen u ovom istočnom dijelu njihove populacije, ali u svakom slučaju one rode koje ne prolaze takav put i smanjuju rizik od gibanja, od bolesti i svega, one puno bolje prolaze i u biti rode koje ostaju u Europi puno bolje prolaze od ovih roda koje odlaze u Afriku i vraćaju se nazad. Zašto je došlo do toga da recimo sad one onda ne odlaze na put? Je li to onda znači da recimo i ova naša požeška roda koja iz nekog razloga nije odletjela može tijekom cijele godine normalno evo živjeti na našem području? Znači, što se tiče ovog roda koje pripadaju istočnoj preletnoj populaciji, to je populacija koja se prostire od Poljske i Njemačke, znači istočne Njemačke u cijelom istočnom dijelu Europe. Tu su u biti samo dva uzroka zašto rode ostaju. Jedan je ili je riječ o mladim rodama koje su se dosta kasno izlegle i onda u principu njih ta seoba, glavnina seobe počinje kod nas u Hrvatskoj, tamo negdje oko 28. One tu zaostanu i zateknu se i onda nakon toga jednostavno ostanu na mjesto. A drugi problem je kod starih roda, one isto kao i ljudi mogu predosjećati i u biti osjećaju jednako da nisu dovoljno fit da bi otišle na tako dalek put i onda one ostaju isto tako u našim krajevima.
tih klona ima sve više i više koje pokušavaju prezimiti i u Hrvatskoj. I tijekom zime u biti njima hladnoća, ova klasična kod nas, prosječna temperatura zimi u Panoniji je negdje oko 0 stupnjeva Celzijusa, to njima ne predstavlja problem. Međutim, naravno, rode su i krenule evolucijski na seobu upravo zbog dolaska zime i zbog nedostatka hrane koje one ne mogu pronaći tijekom zimskih mjeseci. I u principu zato rode sele, jednako kao i lastavice. Znači, zimi tu jednostavno uvjeti nisu takvi da bi oni mogli naći dovoljno hrane. E sad, kako zime postaju sve toplije, rode isto tako mogu pronaći određenu količinu hrane čak i u zimskim mjesecima. Isto tako vrlo često, znači rode koje ostaju u zimi, se hrane na našim otvorenim smetlištima, jednako kao što čine galebovi i vrane. I to im omogućuje dovoljno hrane da one prežive i zimske mjesece. Smijemo li mi ljudi hraniti rodu? Evo, što se tiče ove konkretno požeške rode, ona jedno vrijeme obitavala kod jednog trgovačkog centra, pa su joj ljudi kupovali hrenovkice, tamo su joj mesari davali onako svježe meso. Što je zapravo ispravno za njezinu prehranu, da ne bismo ono u dobroj namjeri zapravo učinili joj više štete nego koristi? Znači, sad tu su dva aspekta. Jedno je što takvim rodama davati za jest. Oni se hrane sirovom hranom animalnog porijekla. Znači, u principu ili joj trebate davati sitnu ribu ili je treba hraniti, ne znam, pilećim jeticama ili komadima mesa sirovog. Znači, hrenovke nisu, kako bi rekao, poželjna hrana, zato hrenovke sadržavaju gomilu aditiva na koje te ptice nisu prilagođene za njihovu probavu. Iako u trenucima krize, kao što je to zima, naravno, ptica će pojesti sve što čeg se može dohvatiti, uključujući i neke stvari koje ne bi trebali jesti, zato im to šteti zdravlju. E sad, što se tiče samog hranjenja, tu sad postoji problem da puno ljudi počne hraniti roda i onda počne razbacivati tu hranu. Okolo roda ne može pojesti sve to što ljudi njoj bace i onda nastane komunalni otpad na mjestu gdje to ne bi trebalo biti. Tako da naša preporuka je da se rode mogu hraniti, ali da postoji jasna organizacija, to jest plan ko to radi svaki dan i da se njoj ostavlja samo ona količina hrane koja će ona moći pojesti, a to je u biti negdje oko 200 grama hrane dnevno, to je dosta. Dakle, mi kao obični promatrači trebali bismo samo uživati u prizoru što možemo imati prilike vidjeti rodu i ne intervenirati, ne ono sad ćemo mi nju, ne znam, hvatati, negdje smjestiti ili jednostavno to prepustiti stručnim osobama. Da, to bi trebalo prepustiti vašoj javnoj ustanovi za upravljanje zaštićenim prirodnim područjima, zato tamo ima stručnjaka koji to znaju raditi i oni bi je trebali i hraniti. Međutim, građani mogu, naravno, osim što će uživati u prizoru rode u siječnju, oni bi trebali pratiti što se sa tom rodom događa. I u principu ta roda trenutno je fit i ona može letjeti. Znači, sad je bespotrebno je nju proganjati i pokušati hvatati, jer to nećete uspjeti, jednostavno roda će poletjeti i pobjeći. Međutim, ako bi ta roda oslabila, da više ne može letjeti, a to se utvrdi, naravno, promatranjima i tu građani mogu pomoći, u tom slučaju će doći stručne službe koje će uhvatiti i prenijeti u azil za strogo zaštićene životinje. Jedan od nekoliko koliko mi imamo u Hrvatskoj i tamo će onda stručne službe opet nastaviti hraniti do proljeća kad će pustiti. U proljeće i ljeto vidimo dakle gnijezda od naših roda po selima, po dimnjacima, međutim evo konkretno ova sad roda nema gnijezda, ona tako se tu muva oko tih centara gdje je otkrila da može imati hranu. Dakle, ona može tako da tako kažem na otvorenom prostoru bez gnijezda, znači lijepo dočekati proljeće bez ikakvih problema. Naravno, to i druge rode na zimovanju rade, oni isto nemaju gnijezdo na zimovanju, nego koristi zimovanje da bi preživjele. Sam postupak gnježenja isto tako definiran hormonalnim promjenama i u proljeće kad se ti hormoni za gnježenje, da tako kažem pod navodnicima, uključe, onda će naravno ta roda dobiti nagon da potraži gnijezdo ili ga napravi sama i spari se sa drugom rodom i nastavi tako prirodni ciklus. Iskreno, ja mislim da je ova roda, koliko sam vidio po slikama, ipak pripada mladim rodama koje su se izlegle tek ove godine.
Tako da ti nagon za gnježdjenjem će biti tek za 2 godine kad ona postane spolno zrela. A u tom razdoblju naravno roda živi svoj život, nastoji sakupiti dovoljno hrane da preživi i nastoji se čuvati nevolja opasnosti koje je prete tijekom tog perioda. Tibore, koliko uopće recimo rode mogu ovako živjeti, mislim da ih ništa ne ugrozi, koliko je njihov životni vijek? Znači on je relativno dugačak i u zarobljeništvu rode mogu živjeti 35 godina, a u prirodi se smatra da je generacija 8 godina, ali neke životinje, isto tako što znamo na temelju prstenovnih primjeraka, znaju živjeti duže, unatoč tim svim tim seobama dva put godišnje u Afriku i iz Afrike. Znači one znaju živjeti po 17, 18, 19, 20 godina. Ali to su rijetki primjerci, naravno. Ja moram vas pitati za onu čuvenu priču o rodi Slavonskog Broda, Klepetani i Malena. Jesu li te rode stvarno toliko privržene, evo, da one se stvarno vraćaju, da tako kažem, svom partneru tolike godine? Da, znači kad pričamo o Malenoj, ta roda je definitivno ozlijeđena i to je jedan lijep primjer u biti da kada se brine, znači ta roda nije, da tako kažem, slobodna. Ona ne može nikud ići, ovisi o brizi čovjeka i ona može dugo živjeti. Ona je već relativno stara roda, ali zahvaljujući tome što se redovito hrani. Međutim, njeni partneri, mužjaci, u principu oni se smjenjuju. Znači rode su se pare i onda ako sve uspije kao kod mladih parova, onda ostaju u biti zajedno do smrti partnera, jednog ili drugog, svejedno. Nakon toga preostala roda će se pokušati spariti sa drugom rodom, znači naći će drugog partnera i to taj ciklus se nastavlja sve do njene smrti. Ali u principu one jesu vjerne i svojem gnijezdu i svojem partneru sve dok okolnosti to dopuštaju. Evo, na proljeće kad nam se rode koje su otišle na jug vrate na ovo naše područje, se one uvijek vraćaju na ovo isto područje odakle su otišle i hoće li ovu našu rodu što je ostala jednostavno onako prihvatiti, da tako kažem, u krilo svoje obitelji? Pa obitelj ne, zato do raspada obiteljskih veza odmah dolazi nakon gnježenja i u principu za rode je karakteristično da mladi sele prije odraslih i mladi imaju, tako kažem, genetički determiniran taj nagon za seobom i u principu nakon toga oni više nemaju veze sa roditeljima. E sad, što se tiče samih partnera, uglavnom partneri su vezani za svoje gnijezdo i sa seobe se uglavnom prvo vraća mužjak, on ga popravi i onda dočeka ženku s kojom se pario. Ako se to ne desi, on će pokušati se spariti sa drugom ženkom. Tako da što se tiče ove rode u Požegi, ona će u jednom trenutku naći svog partnera. Evo, stvarno ovako kad vas slušam, rode su stvarno ovako vrlo, vrlo fascinantne i imam osjećaj da trebamo se nekako što više educirati kako bismo mogli bolje shvatiti, evo, prirodu, sve ono što nas okružuje i kad nam dođe ovako neka situacija kao što se dogodila ova, da mi kao ljudi onako ne reagiramo, nismo svjesni da možemo napraviti više štete nego koristi. Pa da, slažem, znači edukacija je ključ i u principu što više znamo o drugim bićima, to im bolje možemo pomoći. A jedna od tih pomoći je upravo da ne reagiramo odmah na prvu impulzivno, što vrlo često se dešava da ljudi vide. Naročito je relativno veliki problem kod malih poletaraca, znači na kraju gnjezdeće sezone. U jednom trenutku te mlade ptice moraju poletjeti. I onda se one trapave, kao i svi mladi ljudi, i moraju naučiti letjeti i vrlo često se onda nađu na tlu. I onda ih ljudi naravno vide i onda ih idu spašavati iz dobre namjere, a u biti napravit će više štete nego koristi. Jer takve ptice treba samo mlade ostaviti, roditelji ih prate i u principu roditelji će ih naučiti kako se dalje snalaziti u prirodi. Ako mi takve ptice uhvatimo i odnesemo u zarobljeništvo iz najbolje namjere, mi ih možemo odhraniti, međutim ne možemo ih naučiti tražiti hranu u prirodi, ne možemo ih naučiti kako se čuvati od predatora i od ostalih nevolja. Tako da u principu trebamo što više mi sami sebe educirati da bi znali dobro pomoći divljim životinjama.
Tibore, vi ste nas jako puno educirali u našoj današnjoj emisiji. Bilo mi je zadovoljstvo vas slušati i nadam se evo da će i naši slušatelji ovu emisiju preslušati koliko god to puta požele, zahvaljujući našem YouTube kanalu. I što se tiče naše Požeške Rode, uživati u prizoru, pratiti u kakvom je ona stanju, javljati naravno stručnim službama i ono što je najbitnije, dakle onako što se kaže, gledati i ne dirati doslovno. Da, to je najbolji savjet za sada što imamo. Pametna ploča, kad obrazovanje postane zabava.